Dragi gledatelji, dobar vam dan, dobrodošli u briefing. Nepuna 2 tjedna dijele nas od parlamentarnih izbora na kojima će hrvatski građani odlučiti ko će u naredne 4 godine vladati Hrvatskom. Stranke su predale svoje liste kandidata, među kojima ima čak i podosta zanimljivih imena, no meni je posebno za oko zapelo ime moje današnje gošće, poznate kantautorice i pjesnikinje Alke Vujice. Gospođa Vujica je kandidatkinja liste Rijeke pravde u 6. izbornoj jedinici. Znamo da je to izborna jedinica koja je podosta promijenila svoje granice u odnosu na prošle parlamentarne izbore i obuhvaća zapadni dio Zagreba i Zagrebačke županije. Gospođo Vujica, dobar dan, dobrodošli. Dobar dan. Važno da Hrvatska nije promijenila granice. Pa, to je najvažnije, definitivno. A izborne liste lako ćemo za to, jel da? Pa, naravno. Da. Kako ste se vi odlučili ući u politiku i kada? Otkud vi u politici? Pa ja uvijek na neki način politički razmišljam i nisam nikada bila isključena iz politike, ali znate kako je to? Kad gledate današnju hrvatsku stvarnost, to vam je kao da stojite pred nekakvom slikom koja bi mogla biti remek djelo, ali joj fale još nekakvi potezi kistom. Ima dosta nesavršenosti i naravno i kao umjetnica i kao osoba koja promišlja, shvatila sam da je zapravo loše da samo kritiziram i da se samo iščuđavam onime što se događa. Jednostavno sam shvatila da bi ja trebala doprinijeti nečemu, da naša lijepa bude remek djelo. Ja vjerujem da još uvijek nije kasno jer ona je, Bog ju je stvorio kao remek djelo, a ljudi zapravo na njoj stalno rade nekakve loše poteze. Podsjetite nas, kad ste ušli u SDP? Ušla sam prije 2 godine u SDP, prije toga bila sam na izbornoj listi zelenih, poslije sam se uključila u stranku Orah kod Mirele Holy. I evo me konačno u SDP-u gdje zapravo i pripadam, jer ja sam definitivno socijaldemokratka. Što vam zapravo znači? Kako biste vi definirali taj pojam socijaldemokracije? Što je ona danas? Ja ću vam sad to odgovoriti onako kroz neku svoju glazbenu prizmu. Znači, ako promatramo politiku kao glazbu, onda bi ja rekla da je socijaldemokracija zapravo rock and roll u toj nekakvoj glazbenoj politici. Znači, rock and roll koji ima svoj ritam, koji ima nekakav svoj duh, koji uvijek progovara o nekakvoj istini i uvijek o boljem sutra. To je za mene socijaldemokracija. Na kraju krajeva, u tom rock and rollu svatko ima pravo da odsvira svoju solo dionicu, da se istakne bez obzira da li iz kojeg miljeja dolazi, bez obzira kako svira, bez obzira ima li novaca u džepu, važno je kako progovara i da li dolazi do srca ljudi. Eto, za mene je socijaldemokracija rock and roll. I kako ste se snašli zapravo u tom svijetu politike i političara? Odnosno, je li idete, ne znam, na stranačke sastanke ili imate nekakve obaveze u stranci? Pa ponekad odem koliko moje dozvoljavaju obaveze. Naravno da sam uključena u rad stranke, ali baš ne moram slušati onako, znate, sve nekakve sitnice. Što ako recimo prođem u Sabor, treba ću slušati i onaj najtiši glas i zauzimati se za ljude koji zapravo nemaju glas. Mislim, poanta cijele ove priče je da iskoristim svoje ime i glasače koji me vole da konačno promijenimo vlast u Hrvatskoj i da krenemo prema boljem sutra. Ja duboko vjerujem da je to još moguće. Dakle, u vašoj izbornoj jedinici ste na zadnjem 14. mjestu na listi koalicije Rijeke pravde. Znači, očekujete da biste mogli biti izabrani u Sabor zahvaljujući preferencijalnim glasovima. Da, razumijem vaše pitanje, ali to vam je kao i u životu. Nekad vam posljednje mjesto
iz kojeg startate ne znači da niste u prednosti. Možda je zapravo to i prednost. Recimo, ja bih vam sad to usporedila sa Baby Lasagnom, koji uopće nije prošao, znači kad ga je žiri birao. Znači, ušao je kad je Žaža odustala od nastupa i osvojio je odmah top liste i njegova pjesma, koju znači žiri uopće nije prepoznao, postala je, znači, favorit na Eurosongu. Kad smo kod Baby Lasagne, kako se sviđa njegova pjesma? Meni je mrak. Ja inače njega pratim i obožavam, on je moj umagež. I znam ga još kao klinca dok je svirao u Mantri. U zadnje vrijeme čak i nešto se i dopisujemo i radimo zajedno. Pjesma je fantastična i mislim da stvarno imamo velike šanse da pobjedimo na Euroviziji, da ga ne ureknem, da se pomjerim s mjesta. Ali evo, to vam je to. Znači, on ne da nije bio na listi, ne da nije bio zadnji, nego nije ga bilo nigdje. Da, ali vjerujem da i onda za vas... iskočio. Eto, tako i ja vjerujem da će ljudi prepoznati moj govor, moju strast, sve ono što ja želim napraviti i da će glasati za mene i da će i sebi i meni dati šansu da promijenimo ovo društvo. A možda i ljudi koji vas ne poznaju dovoljno kao političarku, ali prate vašu glazbenu i umjetničku karijeru i koji će zbog toga zaokružiti vaše ime, ali tako? Da. Ima onih koji će zaokružiti moje ime zato što sam možda jedina koju poznaju na toj listi. A moguće, pa sigurno. Ali vjerujem da ima šanse. Mislim, nije to najvažniji prioritet zbog kojeg sam se uključila u kampanju. Ima puno stvari koje treba promijeniti, o kojima treba progovoriti. Ali vjerujem da ljudi koji će glasiti za mene poznaju moj rad, nisam nepoznata, znaju da progovaram iz srca, iz duše, sve što sam radila u životu, radila sam iskreno. Nisam se libila ni bojala progovoriti o nekim stvarima, tako se neću bojati ni u Saboru. Znači, želim biti njihov glas i želim progovoriti o pravim problemima. Zapravo, u javnosti vas se doživljava kao jednu snažnu i odličnu ženu koja ne mari puno za društvene stereotipe. Je li to ispravan dojam zapravo vama? Ja sam vam odrasla u jednom društvu. Neki ga zovu mračno doba Jugoslavije. Ali odrasla sam dosta slobodno. Stvarno smo odgajani da progovaramo o stvarima. Još kao... Znači, srednjoškolka, bila sam buntovnica, bila sam i predsjednica razreda, bila sam izbačena iz škole, dobivala ukore. Borila sam se uvijek za pravdu. Ljudi znaju tko sam ja, znaju kroz moje glazbeno djelovanje i vjerujem da postoje ljudi koji stvarno vjeruju da ja mogu biti njihov glas i da meni moja glazbena karijera sigurno neće štetiti, može mi samo pomoći na tom putu političkom, kako ga vi zovete. Ali... Pa sad zapravo i novim izborima i nemamo puno glazbenika na izbornim listama. Na prošlim izborima je najpoznatiji bio Škoro. Da, dobro. Jel se čini vama da recimo glazbenici zapravo nekako nerado odlaze u te političke vode? Pa nerado, glazbenici vam se i boje da će im štetiti, neće ni dati podršku, boje se da im ne bi to štetilo njihovoj glazbenoj karijeri. Čak i za vrijeme rata, kada sam tražila podršku nekih svojih kolega, kada je krenuo rat 1991. ja sam fakat tražila podršku nekih svojih kolega iz cijele Jugoslavije protiv rata i to. Ljudi su samo zašutjeli. Ja sam bila začuđena tim strahom. Nisam odrasla u tom strahu. Odrasla sam stvarno slobodoumno, želeći se boriti za bolje sutra. Ali kako sam ja znači to staro godište, meni određenja govore da će biti bolje. A ja vidim da je sve gore i gore. E pa ne želim otići s ovog svijeta i misliti da nisam ništa učinila, da ipak bude bolje. Dakle, vi vjerujete da politika neće imati nekakve štetne posljedice za vašu glazbenu karijeru? Apsolutno sam sigurna da neće. Mislim da to samo proširuje moje djelovanje. Znam da ljudi vole kad ja progovaram. Znam da vole moju iskrenost.
Ja sam jednostavno takva. U svom društvu sam poznata po tome da uvijek kažem ono što drugi misle. Vjerujem da, da se nisam mogla promijeniti. 100 puta sam odlučila da nešto prešutim, ali uvijek sam na kraju rekla ono što mislim. Znate šta, ipak su politika i političari su ipak u Hrvatskoj ne bez razloga, sasvim sigurno na prilično lošem glasu. Političari se često percipira kao ljude koji nemaju baš neke velike moralne kvalitete, a najmanje zapravo se stječe dojam da oni rade za opće dobro, što bi zapravo trebao biti nekakav smisao politike. Jel se može uopće zapravo ta percepcija u javnosti promijeniti? O politici i političarima. Političari zapravo govore, a ništa ne kažu. Evo, kažu, neki dan je Plenković govorio sat i po. Šta je rekao? A to ti ne bi znala reći. To je otprilike tako, jel da? Je li ima neko od političara, hrvatskih ili stranih, živih ili mrtvih, naravno, i političarki, kog cijenite? Kako da ne. Apsolutno, svjetionik čovječanstva je Nelson Mandela. Mislim, on je stvarno, svaka čast, njemu se treba diviti. Tu je i Gandhi. A onda i ja moram spomenuti druga Tita. Možda nekima neće biti drago, ja bi ga čak stavila na prvo mjesto, ali eto, iz poštovanja prema svima stavila sam ga na treće. Ali stvarno mislim da je bio političar par excellence i da je jako puno učinio za narod. Nije bilo lako vladati Jugoslavijom nakon rata i mislim, čak i mislim da Jugoslavija nije ni imala vremena da se razvije u neku pravu državu. Mislim, to je bilo jako teško, ali to je neka druga tema. Ali Nelson Mandela, znači, posvetio je svoj život zapravo pravdi, ravnopravnosti i borbi. Mislim, isto kao i Gandhi, oni su stvarno svjetionici. Pa evo, sad neki dan čujem da je novi gradonačelnik Beograda rekao da Tita treba izbaciti iz kuće cvijeća i poslati u Kumrovec. Da. Vi podržavate takvu ideju da njegovi ostaci budu ploču. U Kumrovcu. Ja volim Kumrovec i odem često u Kumrovec zato što mi je idiličan i prekrasan. I pogotovo to etno selo koje su napravili gdje ljudi mogu puno naučiti kako su naši stari živjeli nekada. Mislim da je to stvarno nehumano i ružno izbacivati nekog nakon toliko godina iz groba. Tito to nije zaslužio. Gradonačelnik Beograda, ne znam šta bi o njemu rekla. Ali ako ga hoće izbaciti, mi ćemo ga sigurno prihvatiti i ispratiti u Kumrovcu. Kad smo već kod tih aktualnih političkih tema, koje su to recimo neke teme kojima mislite se... Ali ovo fakat, to je ko nekrofilija. Mislim, to je naša apsolutno ružno. Šta bi neko ružno, vadio naravno. Ostatke? Mislim, čovjeka koji je zapravo učinio i puno dobra. Mislim, ako treba pričati o nekim zločinima, rat je rat. Nakon rata uvijek ima zločina. Ja o tome neću suditi, to se treba ispitati, ali Tito je fakat veliki hrvatski sin, sigurno. Kojim biste se vi politikama bavili u Saboru, ako budete izabrani za zastupnicu? Pa ja bi se bavila sa puno stvari, naravno u dogovoru sa svojom strankom, ali ono što je najbitnije, bavila bi se jednakošću. Znači, svi stalno govore da je ovo sve manje društvo koje podržava jednakost. Znači, nejednakosti su ogromne između bogatih, siromašnih. Srednja klasa gotovo ni ne postoji. Nejednakost između žena i muškaraca. Nejednakost u zdravstvenom sustavu. Nejednakost u pravosuđu. Znači, ono što moramo uspostaviti, to je jedno društvo jednakosti. Znači, jednaki kod doktora, jednaki znači, u Saboru, jednaki pred bilo kakvim politikama, jednaki. Jednake žene i muškarci, apsolutno jednaki, nikakve razlike u plaćama, u sposobnostima itd.
stvarno vjerujem da nam je potrebna i najpotrebnija jednakost. Poznate li Zorana Milanovića osobno? Ne, nažalost. Ali bi ga voljela upoznati. Zato što je on za mene fascinantna osoba. Mislim da ima taj rock and roll o kojem sam govorila. Mislim da se ne boji, da iskreno i otvoreno progovara o problemima, ne zaobilazi ih kao neki političari. Retorika mu je možda nekada gruba, ali on je definitivno iskren. Ono što ja znam, Zorana Milanovića štuju i oni koji ga ne vole. Upravo zbog njegove istinitosti, iskrenosti i pravednosti. A to je jako važno. I toga zapravo i nema puno u današnjoj politici, po vašem mišljenju. Nema. Zato je on uvijek iznenađujuć u tome kako progovara. Ja razumijem da, da možda ne progovara baš političkim vokabularom, o onome što smo pričali prije, govoreći puno, a ne reći ništa, nego on baš kad kaže pogodi u sridu, ja bih rekla. Ali stvarno mu niko ne može zamjeriti da lažira i folira, nego stvarno govori istinu. Da, s obzirom na odluku Ustavnog suda, gdje se zapravo Zoranu Milanoviću ne dozvoljava sudjelovanje u kampanji, ne bi ti o vas puno dovoditi u situaciju da govorite o njemu. Znači, samo ću vas pitati, jel pratite njegov politički rad, odnosno i kako doživljavate njega kao predsjednika? Smatrate li da je on dobar predsjednik države? Smatram da je odličan predsjednik, mada mislim da bi imao puno više utjecaja kao premijer. Mislim da je dobar predsjednik za Hrvatsku i mislim da je puno učinio za Hrvatsku. Baš onako na nekom svjetskom nivou i mislim da ga svi doživljavaju sa respektom. Vaše pjesme su uglavnom ljubavne. Ima li možda neka koja krije neku političku poruku? Ili možda neku društveno angažiranu poruku? Jo, imala sam ja i političkih poruka. Dino Dvornik i ja smo snimili 91. pjesmu. Neko je stavio LSD u vodovod Beograda. Ej bre, braćo, šta vam bi? To je halucinogena pojava. Mislim, imala sam političkih poruka, ali mislim da kad progovarate kroz ljubav i iz ljubavi, uvijek nosite i neke jače i veće poruke. Znači, bilo koja ljubavna pjesma može imati nekakvu dublju poruku koja se naravno odnosi i na društvo. Tako da mislim, bez obzira što sam ja pjesnikinja ljubavi, sigurno sam i pjesnikinja koja progovara onome što ljudi muči. Jesu u Beogradu zamjerili zbog tih stihova? ne znam. Mislim, sigurno ima ljudi koji mi zamjeraju svakakve stvari, ali opet nekako mislim da ima više ljudi koji me vole nego koji me ne vole. Ja sam doživljavala zapravo, prva sam i otišla pjevati u Beograd 2000. Doživljavala sam zapravo kad dođem u Sarajevo, kažu evo naše Alke, dođem u Beograd, evo naše Alke, dođem, hodam Zagrebu, evo naše Alke, Split, evo naše Alke. Jako mi to godi, jako mi je to lijepo da me ljudi doživljavaju kao svoju, gdje god da dođem, i u Skoplje, eto, jedino još me ne znaju u New Yorku, osim naših. Tko je ta vaša zapravo vjerna publika, odnosno vaši čak u ovom slučaju potencijalni birači? Jesu to ljudi svih generacija? Ima li tu možda i dosta, ili tu više muškaraca, žena? Ima li tu možda i mladih ljudi koji su odrastali možda uz vaše pjesme? Znate kako se to meni dogodi? Na moje koncerte dođu bake sa svojim kćerkama i onda sa svojom djecom. Meni šalju onak poruke bake, znači ja bi zapravo realno trebala biti baka, ali evo, čekam to od mog sina. Znači, priželjkujete li? Da, koje puštaju, priželjkujem naravno, koje puštaju svojim unucima, znači moje pjesme. Unuci plešu i pjevaju profesionalku, laži me otkad te nema. Znači, po tri generacije dolaze na moje koncerte i to je fantastično. To znači da sam ostavila trag i
Meni je to predivno. Meni je zanimljivo kako kažu da političari često lažu, a vi pjevate laži, laži me, pa pjevate varaj, varaj, varalice. Ja? Da. Meni su zapravo muškarci uglavnom lagali. Kako su sve pjesme djeca mojih ljubavi, onda imam često to. Čak ima i pjesma Denis Denis, to je prva, ja sam lažljiva. Aha, točno, točno, ali tako ja... je, tako. Da. Ko možda ne zna da i to su to isto vaši stihovi. Hrvatski jezik nije lagan za pisanje i ovaj, nije lagan da ga se stavlja u kontekst glazbe. Ja zapravo pišem na glazbu, to vam je kao da rješavate križaljku. Lažim je nastala sasvim slučajno. Ona zapravo govori o tome, nemoj mi govoriti istinu, laži me jer mi je lijepo. Poslije Severina to prekopirala, uvjerujem u te i kad me varaš s tobom, lipo mi je. Ali mislim, ovaj, muškarci imaju tu potrebu da često lažu, zato me malo i nervira ovaj muški svijet. Mislim da su žene puno hrabrije i iskrenije od muškaraca. Da manje lažu? Manje i da treba ih biti više u politici. One koje i lažu su to pokupile od muškaraca, zapravo nekako su... Ovaj svijet je sve muški svijet, ne znam kako bi vam to objasnila. Još uvijek? Da, i sve lažni svijet. Zapravo, ne smijete razmišljati o tome da žene imaju pravo glasa i da slobodno govore o nekim stvarima, jer to je... Do nedavno bilo i u nekim zemljama gdje danas moraju nositi burke i tako dalje. Znači, mi ne smijemo dozvoliti da ovaj svijet krene unazad. Ne smijemo dozvoliti ovo što se događa. Znači, vi ćete svakako promovirati neke progresivne politike? Naravno, da? Apsolutno. Apsolutno smatram da ljudima treba sloboda u izražavanju, u razmišljanju, u obrazovanju. Ljudi moraju znati istinu, a onda neka biraju. Jer samo obrazovan čovjek, obrazovana žena, može izabrati kako treba. Jako vam je povezana glazba i politika. Ako vi mislite da nije, varate se. Sve ovo što se sad dogodilo, znači, u glazbenom smislu, znači taj izričaj jedan tekstualni gdje se o ženama govori kao o kurvama, o robi, kuja ovo, kuja ono, iz te neke crnačke rep kulture. Rep kultura koja je zapravo, znači, silovanje. Rep glazba, pa onda u trepu. Ja sam jako protiv toga. Pjesme su sve manje pjesničke. Sve više progovaraju na jedan taj sirov način. Današnji mladi slušaju te narodnjake. Hrvatska je uništila svoju zabavnu glazbu na neki način. Ali mislim da to nije dobro. Mislim da se moramo vratiti i to onak zakočiti. Ali recimo ne napredujemo baš ni po tome po broju žena u politici. Evo, neki dan čitam da će čak HDZ morat platiti 66.000 eura kazne jer nije ispunio kvotu od 40% žena na izbornim listama. To se kod baš... njih uopće ne čudim. Ali realno od 10 izbornih jedinica vaša koalicija ima dvije žene, možda kao nositeljice lista. Možda su molili na trgu da se žene ne prijavljaju. Ali uglavnom, ovaj... Koji su razlozi za to? Zašto nema više žena u politici? Pa to je ipak jedan muški svijet, muški salon je politika, gdje su vrata, ne da nisu otvorena ženama, a odškrinuta su na neki način. Teško je zapravo prihvatiti ženu u politici. Osim toga, žene su i zauzete. Žene još uvijek drže ta tri kuta u kući. I teško im je ženama koje se, znači, brinu na neki način o svojoj obitelji odvojiti vrijeme samo za politiku. Dok muškarac samo promijeni ispeglanu košulju i šiba po sastancima. Ženama je to puno teže. Pa kad smo već kod tih obaveza, ako uđete u Sabor, ako postanete zastupnica, hoće li zbog toga patiti vaša glazbena umjetnička karijera? Mislim da neće. Mislim da ima dovoljno vremena za jedno i za drugo? Apsolutno, inače, kako godine idu, sve više se posvećujem svom autorskom radu. Znači, to je moj rad koji je kod kuće.
a sve manje pjevačkom i gostovanjima i nastupima. Znači, mislim da mogu samo proširiti svoje djelovanje, a moja ljubav prema glazbi, prema umjetnosti će uvijek ostati, ja ću uvijek progovarati kroz pjesme i mislim da možda moja pjevačka karijera da, ali moja autorska nikako. To je naprosto jedna kreativa koja mora izaći van. Iako vjerojatno im politika može biti podosta kreativna. Može, apsolutno, pogotovo ako napravite neke promjene, ako promijenite neke politike, neke zakone, ako uspijete na tom putu da ovo društvo postane bolje, da više ne gledate penzionere kako kopaju po smeću, ako uspijete u nekim nakanama da ste sretni što živite ovdje, ne da gledate mlade kako odlaze, nego ja bih htjela da mladi dolaze, da se vraćaju kući i da definitivno smatraju Hrvatskom nekom zemljom koja im daje prosperitet, koja će im omogućiti da bolje žive i da odgajaju svoju djecu ovdje. Jer ako ovako nastavimo, neće nas biti, ljudi moji. Zvučite kozbina političarka, moram vam priznati. Stvarno? Jeste prošli neki tečaj, ono, ali se to... Nisam, govorim iz srca. Mislim da moramo stvarno inzistirati na nekim stvarima, da moramo mijenjati stvari, da moramo pomoći ljudima koji su ugroženi, moramo pomoći našim penzionerima koji su najugroženiji. Na koji način, recimo? Meni je mama nedavno preminula. To je zapravo prestrašno. Moja mama koja je 36 godina radila u zdravstvu i bila medicinska sestra, na kraju joj palijativna skrb koju sam zvala nije ni došla. Zadnja tri dana prestala je govoriti, gutati, umrla je kao slika vrisak. Ne smijem o tome ni pričati jer ću se rasplakati. Kada sam te ljude zvala i pitala ko ih plaća, zašto nisu došli, rekli su da se moraju konzultirati. Znači, da ne pričam o penzijama koje iznose ispod 500 eura. Ko može živjeti s 500 eura? Jel možete vi? Da. Znači, šta mi odgajamo društvo? Odgajamo društvo. Znači, gdje mlade djevojke, da im je normalno da budu sponzoruše, jer one jednostavno ne mogu živjeti drugačije, da budu eskort dame, da bi studirale ili tako dalje, jer im roditelji, ako im roditelji ne mogu omogućiti studiranje. Penzionere koji kopaju po smeću, mole za koricu kruha, mislim, u ovako divnoj zemlji, pa to je prestrašno, to je nedopustivo. Ta krađa treba prestati, vlast treba promijeniti. Pretpostavljam da imate nekih ozbiljnijih političkih ambicija. Kako mislite, ozbiljnih političkih ambicija? Pa jel se vidite, recimo, na zaista na nekoj ozbiljnoj političkoj funkciji, za početak saborske zastupnice, pretpostavljam, a nakon toga možda jednog dana? Ste razmišljali o tome? Ja vam već dosta dugo vremena uopće ne razmišljam na taj način o budućnosti. Živim step by step, korak po korak. Zbog čega? Zbog toga što sam shvatila da sve što odlučim, zapravo nisam jedina koja utječe na to. Stvari se događaju. Pratim svoj život, pratim svijet oko nas i idem polako. Eto, ako dođem do sabora, vidjet ćemo dalje što ćemo i kako ćemo. Ne bi sad, nemam nikakve veličanstvene ambicije, ali želim stvarno biti glas svih onih čiji se glas ne čuje i pomoći zapravo ovom narodu i ovoj zemlji da bolje živi. Neki dan sam istraživao vaš rad. Baš lijepo. Pa mislim, to mi je posao. Da se pripremim malo za emisiju. Iznenadio me podatak da ste vi napisali jednu pjesmu koja je meni osobno jako lijepa, a to je pjesma To je moj dom koju pjeva. To je moj dom koju pjeva Mladen Gerdović. U kući kamenoj moj matere, da, Mladen Gerdović. Vaši stihovi. Zapravo, je li to jedina domoljubna pjesma možda, ili samo možda najpoznatija? Nisam znao da ste pisali i domoljublje pjesme. Kako nisam? Napisala sam i zbirku poezije Zapisi iz Hrvatske 91.
Tu je moj dom je pjesma s kojom su zapravo pokopani moj otac i moja majka, a ona je zapravo inspirirana pjesmom Tvoja zemlja, koju je moja mama kupovala kad sam ja klinka bila. Od Vice Vukova, da? Da, Skrivečki. Ja se sjećam dan danas da smo došli u Zagreb u posjetu rodbini. Vice je tad bio u nekakvoj nemilosti. Buk Hrvatskog proljeća? Da. I mama je onak tiho pitala u prosvjeti, imate li na Cvjetnom znanje ili ne znam šta je bilo ono, velika trgovina. Imate li možda singlicu Tvoja zemlja od Vice Vukova? Onda nije bilo kamera, izvadio je ispod i mama je kupila sve što je preostalo jer je slala to svom bratu u Kanadu, svojoj sestri i tako dalje. Moja mama vam je bila veliki domoljub. Zvali su je kraljica Hrvata. Stvarno je onako, strašno je voljela Hrvatsku. Moj djed Ivan Kolić, njen otac, ima spomen ploču koju je postavio Hrvatski sabor davnih godina kao domoljubu i rodoljubu. On je inače iz Barbana, bio je znači jedan od potpisnika organizacije Tigar, Trst, Istra, Gorica da pripadnu Hrvatskoj. Nije nikada bio u partiji, ali bio je veliki domoljub, veliki Hrvat i evo, vučem korijene od takvih ljudi, odrasla sam u takvoj obitelji. Moja teta Ljudmila je bila učiteljica koja je švercala za vrijeme Italije knjige na hrvatskom, pa su je hapsili i Njemci, i Italijani, i partizani. Jedna teta mi je bila u Auschwitzu, teta Marija, njih su oba dvije bile učiteljice. I tako, mislim, kratka vam je emisija da vam ispričam povijest. Jel to ima možda, jel to ima vas donekle motiviralo i potaklo da se uključite u politiku? Jel ste vi od njih naslijedili možda taj neki domoljubni moment? Da, ja sam uvijek htjela to izignorirati i gledati svoja posla, ali jednostavno ne mogu. To je jače od mene. Znači možeš biti ljevičar, socijaldemokrat, s druge strane hrvatski domoljub. To jedno drugo ne isključuje. Naravno da možeš biti i vjernik. Ja sam i vjernica. I to ljudima nije jasno. A ja uvijek kažem, pa prvi socijalista je bio Isus Krist. Na kraju krajeva. Molim lijepo. Je li Tito možda bio hrvatski domoljub po vašem mišljenju? Mislim da je bio veliki hrvatski domoljub i da je zapravo nakon NDH spasio Hrvatsku na jedan određeni način, kroz ustav i kroz stvaranje Socijalističke Republike Hrvatske. Ne volim priče, niste smjeli reći da ste Hrvati, to su laži. Mi smo imali Socijalističku Republiku Hrvatsku, smjeli smo biti Hrvati. Iako sam ja na jednom posljednjem popisu stanovništva inzistirala da se upišem kao Indijanka, jer sam bila zaljubljena u Vinetua, ali bili smo Hrvati, išla sam u crkvu, normalno, nikome zbog toga nije kasnio, nismo smjeli biti ustaše i četnici, a ja bi to i danas zabranila zakonom. Ok? Gospođo Vujica, puno vam hvala na ovom razgovoru. Hvala vama. Dragi gledatelji, a hvala i vama na gledanju. Vidimo se ponovno u sljedećem briefingu. Doviđenja.